Poštovani gledatelji, dobra vam večer na početku još jednog otvorenog Hrvatske televizije. Glavni državni odvjetnik Dražen Jelenić podnio je večeras ostavku jer je otkriveno da je član masonske lože. Da to nije učinio, vlada bi sutra pokrenula postupak njegove smjene. Smiju li pripadnici tajnih organizacija biti dio državnog represivnog aparata? Kako se rade sigurnosne provjere? Tko su masoni? Odgovore tražimo večeras u emisiji u kojoj gostuju Berislav Jelinić. Večer. Peđa Grbin. Dobro večer. Josip Salapić. Dobro večer. Željko Žganjer. Dobro večer. Josip Blažević. Dobro večer. I Ivan Vilibor Sinčić. Dobro večer. U ovu emisiju zvao sam i velike meštre dviju loža, ali nisu mogli gostovati. Uvodni prilog pripremio je Igor Dunaj. Teret slobodnih zidara presudio je Draženu Jeleniću. Ovih dana su se u javnosti pojavile insinuacije vezano za moje članstvo u masonskoj udruzi. To članstvo u zakonitoj udruzi ni na koji način nije utjecalo na obnašanje moje dužnosti. No te su objede do takve mjere opteretile daljnje obnašanje dužnosti glavnog državnog odvjetnika Republike Hrvatske da je ono praktički postalo nemoguće. Istodobno, u želji da se ovo opterećenje ne prenese na cijelo državno odvjetništvo, procijenio sam da je u nastalim okolnostima davanje ostavke na mjesto čelnika cijele državno odvjetničke organizacije jedino moralno i odgovorno rješenje. Da je Jelenić član masonske lože doznalo se jučer, bilo to zakonito ili ne, resorni ministar očekivao je da podnese ostavku, smatra da ni jednom pravosudnom dužnosniku nije mjesto u toj organizaciji. Sve ovo skupa baca, tako da kažem, jednu sjenu na i dignitete funkcije i mogućnost daljnjeg obavljanja. Mislim da se radi o gubitku jednog povjerenja i s te strane mislim da ovaj potez koji on napravio, ne samo što je očekivan, mislim da on i u redu. Na čelu državnog odvjetništva Jelenić je bio 2 godine. U vrijeme imenovanja za pripadnost masonima ni ministar Bošnjaković ni predsjednik vlade kažu nisu znali. Postoji jedna rečenica koju ja pitam ljude prije nego što oni dođu u situaciju da budu kandidirani ili barem da bude javno obznanjeno da idu na neku visoku dužnost. Vrlo bitan detalj. Ta rečenica otprilike glasi ovako. Ima li nešto u vezi vas što vi znate, a ja ne znam? A bilo bi dobro i radi vas, i radi mene, i radi vlade, i radi javnosti da to znam. Trebao je reći i u svakom slučaju to bi dalo jednu novu dimenziju cijelom tom postupku i vidjeli bi tada kakva je situacija i kako zapravo sve to skupa regulirati. Mi to nismo znali i s te strane to jest jedan ozbiljan propust u cijelom tom procesu. Ništa nije znala ni SOA iz koje su nam odgovorili da Dražena Jelenića nisu provjeravali. Zakon o sigurnosnim provjerama i Zakon o državnom odvjetništvu ne predviđaju obvezu provođenja sigurnosnih provjera za glavnog državnog odvjetnika. Isto tako, sukladno Zakonu o sigurnosnim provjerama, SOA sigurnosne provjere provodi na zahtjev drugih tijela, uz pisanu suglasnost provjeravane osobe. U središtu prve masonske afere u Hrvatskoj našao se i poznati liječnik Nikica Gabrić. Dražena Jelenića ne treba smjenjivati zato što je mason, nego da li je dobro radio ili nije dobro radio. Jelenić ga je prozvao da je pokušao utjecati na istragu iznude u kojoj su umješani urednici portala 7dnevno i dnevno.hr, što Gabrić niječe. Pokazao je korespondenciju kojom tvrdi to dokazuje, a rekao je i da je cijeli razgovor s glavnim državnim odvjetnikom tajno snimao. Gospodin Jelenić je napravio katastrofalnu grešku kada je optužio mene da sam ometao istragu. Ja sam pouzdanik u istrazi i pomagač u istrazi. Sastanak na koji sam došao sam prijaviti da jedan od sumnjičenika ga je vidio da je naš brat i da mu preporučam da imenuje zamjenika, nekog od svojih zamjenika, kako u sudskom procesu ne bi bio konflikt interesa. On je to odbacio. Nadalje, naveo sam mu osobe koje potencijalno ga mogu ucjenjivati oko toga, on je sve to negirao, a to da sam ja utjecao na istragu besramno laže, ja sam izrazio kao stranka u postupku i pouzdanik svoje nezadovoljstvo da je traljavo vodio istragu. Ja sam radio snimke radi sebe i neka svatko kaže kad sam to rekao, ja ću pogledati u telefon pa ćemo dati kao dokaz šta sam ja rekao.
Prema tome, ja nisam nezakonito snimao, ja sam snimao radi sebe. O zakonitosti snimanja resorni ministar misli suprotno. Mislim da to nije dozvoljeno, mislim da to nije u redu glavnog državnog odvjetnika snimati u razgovoru. Ako je već pružio mogućnost da mu se očituje o čemu se radi, kakve probleme ima. Aferu je komentirao i predsjednik Zoran Milanović, koji je rekao da su i njemu ponudili ulazak u masonsku ložu, ali je to odbio. To je u stvari i tajno društvo, uglavnom. I sad ako radiš neki javni posao, naročito posao u domeni represije, ali ne samo u domeni represije, onda time nepotrebno dovodiš u pitanje svoju objektivnost i svoju lojalnost, a tvoja lojalnost je ustavu i zakonima. Afera je na noge dignula i oporbu. Smatraju da je Jelenić morao proći sigurnosnu provjeru te da je trebao otići prije jer nije dobro radio svoj posao. Postavljam ovdje pitanje vladi Andreja Plenkovića. Da li je njegova odgovornost što je imenovao taj čovjek i što tajne službe nisu odradile taj posao? Na kraju ispada da će gospodin Jelenić biti zapamćen pod položama. Jednoj iz koje nije otišao kada su ga tamo smjestili i druge u koje je ušao, a da je to zatajio. Iz lože nije otišao, ali iz fotelje glavnog državnog odvjetnika je morao. Tko će u nju sjesti poslije Dražena Jelenića znaće se do ljeta, do tada dužnost preuzima zamjenica. A na Facebook stranici HRT Otvoreno postavili smo vam pitanje, smiju li pripadnici tajnih organizacija biti dio državnog represivnog aparata? Dio vaših komentara objavit ćemo na kraju ove emisije. Kolega Jeliniću, ko su masoni? Što rade masoni? Pa, ako bi mogao se samo na početku referirati na dvije teze iz priopćenja sad već glavnog državnog odvjetnika u ostavci. On je spomenuo na dva mjesta riječ objede i insinuacije. On se suočio ovih dana sa činjenicama. Sa činjenicama, sa istinom koju je on o sebi prešutio. Znači, ovdje je onako lakonski isto tako preličano kao da se pojavilo palo s Marsa. Nacional je objavio to. Dakle, je objavio tu veliku priču zajedno sa dokumentima koje nedvojbeno pokazuju da je gospodin Jelenić mason, što je on pritisnut sa tim činjenicama, ne nikakvim objedama, insinuacijama i osobno priznao. Dakle, smijenili ste još jednoga? Do sad su bili ministri na redu. Dakle, mi smo osvijetlili jedan proces, osvijetlili smo jednu situaciju koja je za gospodina Jelenića se pokazala neodrživom. Prije svega zato što se on doveo u tu situaciju, prešutjevši to što je sam napravio, pristupio jednom tajnom društvu koje je potpuno legitimno, koje je registrirano na bazi nevladine udruge. Međutim, on se s tim nije mogao nositi. U toj se situaciji evidentno nije osjećao ugodno. Čak štoviše, on je odmah po ulasku u masonski pokret zatražio status brata u tajnoj loži, što znači da je svoj identitet zatajio i od većine članova masonskog pokreta. Vjerojatno zato da ga možda neko ne bi nešto neprimjereno tražio. Znate kako je, put do pakla popločan najboljim namjerama. Međutim, ta situacija za gospodina Jelenića, dakle, posredno ocrtava da se on ne osjeća ugodno u situaciji u kojoj bi netko nešto od njega mogao tražiti. Znači da ne podnosi dobro pritisak. Naročito pritisak funkcije koje je on obnašao. Kada je tako napravio i prešutio tu situaciju, doveo se u poziciju da se propituje sve ono što on radi. Naročito u situaciji ovog konkretnog slučaja gdje je i jedan od osumnjičenih njegov masonski brat koji je, kao što je on gledao iz prve ruke, ni manje ni više nego pokušao iznuditi velikog meštra u tom masonskoj hijerarhiji, Nikicu Gabrića. Pa se možda imao razloga plašiti i da njega kao masona ne prokaže, jer on to nije napravio. E sada idemo na te masone. Dakle, za masone nije sporno da se oni javno deklariraju kao masoni, kao što je radio Nikica Gabrić i kao nekolicina drugih ljudi. Ali oni pod prijetnjom tih njihovih internih pravila. Dakle, oni imaju jednu gestu, oni prelaze rukom preko vrata, što znači radije ću sebi prerezati vrat nego odati svoga brata. Znači, oni ne smiju odati druge ljude. Ko su masoni. Prema tome, to je jedna situacija u kojoj se Jelenić doveo, dakle, da on za sebe nije rekao da je mason, drugi nisu smjeli reći da je mason, međutim, on je u konkretnom slučaju se suočio sa mogućnosti da jedan mason de facto iznuđuje drugog masona, mogao se bojati da će njega prokazati, a on to sam nije htio za sebe reći.
temeljito potkopao svoju poziciju, naročito jer je prešutio to visokim državnim dužnosnicima, institucijama koje su prosuđivali je li on kompatibilan kandidat. Upravo ovo što je premijer rekao, ima li nešto što ja trebam znat, on je to prešutio. Inače, on doista kao mason ne bi trebao biti u nekom problemu. Radi se o skupini u pravilu uglednih ljudi. U svakom žitu ima kukolja, to pokazuje ova situacija gdje jedan mason de facto iznuđuje drugoga, pa je napravljena jedna velika greška u procjeni kad je neko priman tu masone uopće. Međutim, to su u pravilu ugledni pojedinci, to je njihova privatna stvar, oni su zakoniti, legalni. Jeste li vi mason? Ja nisam mason, ja sam rotarijanac. Imate značku Rotary kluba, da, ja neki tvrde za rotarijance i lanju se da su predvori masoneri, je li to točno ili nije? Nema veze s mozgom. Dakle, kad uđete u tu zonu špekulacija, ja sam ponosan na svoje rotarijanstvo, ja tu značku s ponosom nosim, danas sam je namjerno tu stavio, jer u rotarijanstvu nema ništa tajno. Za razliku od masonerije. Pa onda to ljudi bespotrebno nekada mistificiraju. Postojali su kroz povijest veliki, temeljiti, opravdani razlozi za tajnovitost masonerije. Jer je masonerija u povijest nastala kao reakcija na jedan dio korumpiranog klera koji je prodavao oproste od grijeha za novac. I oni su djelovali kao prosvjetitelji, bili su često životno ugroženi u tim mračnim vremenima srednjeg vijeka i postojala je jedna razina opravdanosti za tu mistiku, za to, jer su čuvali svoje živote. Danas ne moraju čuvati svoje živote, međutim, oni su i dalje u jednom dijelu društvenog spektra, naročito u dijelu crkve, ne cijele crkve, ali u dijelu crkve i u jednom dijelu, ajmo reći, ove tvrde desnice, proskribirani maltene kao sotonisti, što je odraz temeljitog nepoznavanja onoga šta oni doista rade. Fra Josipe, kakav je odnos katoličke crkve prema maslanima danas? Što se tiče katoličke crkve, najprije bih istaknuo jednu specifičnost moga reda Franjevaca konventualaca, koji je od početka zapravo obilježavanja 200 godina masonerije. To je bilo 1917. kada je sveti Maksimijan Kolbe, naš svetac koji je poznat po tome što je dao život u bunkeru, u gladi, u Auschwitzu za ocedne obitelji. Dakle, tom zgodom je sveti Maksimijan Kolbe bio u Rimu, kada su masoni obilježavali 200 godina postojanja i imali su manifestacije antiklerikalne i on je pokrenuo jednu udrugu, Vojsku bezgrešne. Njezin cilj je molitva za obraćanje masona. U tom smislu se možemo pohvaliti da već 100 godina kao red molimo za obraćanje masona i to je naša na neki način jedna od misija i naša otvorenost je upravo za dijalog s masonima. Ali što se tiče same crkve, čiji sam također član, crkva od početka, od kad je masonerija osnovana do dana današnjega, ona je negdje, možda će vas iznenaditi, nekih 600 intervencija i proglasa i uputila je protiv masonerije, u kojima osuđuje masoneriju i članovima katoličke crkve zabranjuje pristup u masoneriju. Dakle, sažetak svih tih dokumenata jest u tome da istovremeno biti pripadnik masonerije i katoličke crkve nije moguće. Dakle, živimo u demokratskom društvu u kojemu svatko može birati što će biti, kome će pripadati, ali istovremeno biti član katoličke crkve nije moguće. Pa, je li bilo u povijesti crkvene masonerije, ne znam, govorilo sam Maksimilijanu Vrhovcu koji je stvorio Zagrebački park Maksimir da je bio mason, to istina nije? Dakle, kao što je gospodin rekao, u svakome žito ima i kukolja. Dakle, i kod nas je bilo u određenim krugovima crkvenim, dakle, članova koji su se priklonili masoneriji, ali kad govorimo o Maksimilijanu Vrhovcu, treba uzeti kontekst povijesni. U ono vrijeme i on je bio nositelj prosvjetiteljskih ideja i treba isto tako uzeti i kontekst što je masonerija bila onda. Masonerija na cijelome svijetu gledano nije ista. Recimo, talijanska masonerija i francuska je izričito antiklerikalna. Za razliku od engleske. Vidite li je bila početkom 80-ih ona velika afera loža Propaganda 2? Uz nju su vezane razne političke spletke, čak i ubojstva. Znamo da su članovi bili neki istaknuti vođe mafije. 44, ako se ne varam, parlamentarca iz Italije. Na kraju krajeva je sam Berlusconi mladi. U to vrijeme, navodno, svi šefovi obavještajnih službi. To je završilo potpunim razbijanjem te lože. Dakle, kako to funkcionira u svijetu?
Najveći je problem i isprepletenost. Vidite, mi govorimo o dva aspekta. Crkva je jedna institucija koju vi možete vidjeti u jednom socijalnom aspektu, ali ona je istovremeno i duhovna stvarnost. I ona se bavi duhovnim stvarima. A kad je riječ o masoneriji, ona je tijesno povezana s političkim i ovozemaljskim interesima. Njezini su motivi ovozemaljski, prvenstveno ovozemaljski. Ona ima obrede i rituali koji govore o metafizičkoj dimenziji masonerije, koja bi mene kao teologa možda najviše zanimala, ta metafizička dimenzija, jer svi obredi upućuju na nešto religiozno, dakle, taj okultni aspekt masonerije. A što vjeruju masoni? Prije svega, bilo bi bolje da su oni o tome nešto konkretno rekli. Međutim, ono čime se mi kao vjernici, kao katolička crkva u startu ne možemo složiti, tu je njihova vizija svijeta, njihova vizija Boga, njihova vizija kršćanske objave. Oni ne prihvaćaju apsolutnu istinu, relativiziraju religije i s te strane taj relativizam istine stavlja nas u poziciju da prostor za dijalog je skučen. Gospodin Žganjer, slušao sam vaše izjave, branili ste Berislava Jelenića. Je li on trebao dati ostavku ili nije trebao dati? Dražena. Jelenića, bar sam prezime pogodio. Sve je moguće, pa i to. A vi ste nekad bili ljuti protivnici, vi ste pro nacionalu pisali protiv njega. Mi smo pisali često protiv njegovih klijenata, ali ne protiv njega. Njega smo malo kritizirali, Pukanić ga baš nije volio. Slušam. Je, Pukanić me nije volio, ali... To je pravo bilo gospodina Pukanića da me ne voli. Jel? Dakle, Dražen Jelenić, je li trebao da to? Ne, meni osobno, znate, nije smetala činjenica i ne smeta mi činjenica što je gospodin Jelenić pripadnik jedne masonske lože. Ja o masonima ne znam. Preveć zahvaljujem kolegi Berislavu koji mi je zapravo pomogao da nešto shvatim. Dakle, sama činjenica pripadnosti jednoj masonskoj loži po meni ne dovodi u pitanje i ne narušava ugled državnog odvjetništva, niti ugled same pozicije glavnog državnog odvjetnika. Dobro, ali prilikom inicijacije se polaže neka prisega, a čovjek očekuje da glavni državni odvjetnik polaže prisegu samo na Ustavu, recimo. On polaže prisegu da će zapravo primjenjivati ustave i zakone i to je njegova primarna zadaća. Ja ne znam koji je sadržaj zapravo prisege koju je on položio u svojoj masonskoj loži kojoj je pripadao. Ja to doista ne znam. Međutim, zapravo uvijek postoji situacija kada se državni odvjetnik može i mora odmaknuti od situacija koje bi ga mogle kompromitirati kao masona. I zato mi se ne čini da je ovdje zapravo problem to što je on bio pripadnik masonske lože. Mada je možda bilo oportuno da razmisli da li mu to treba i da li to zapravo može na neki način dovesti u pitanje njegov integritet kao glavnog državnog odvjetnika. Ali ok, pristao je da bude mason i postao je mason. Međutim, da mislim da je problem njegove, da se problem njegove ostavke generira u nekim greškama u koracima koje su napravljene u ovom prethodnom postupku povodom ovog mogućeg kaznenog djela iznude koje je sada na tapetu. Tu je doista... Mislim da se morao isključiti? Apsolutno. On je morao odmah u startu se sterilizirati svoje odnose prema cijeloj toj priči, kazati to je to, ja sam to što jesam i neka neko drugi zapravo to radi. Ne želim zapravo uopće imati nikakvu operativnu vezu sa samim predmetom. Međutim, problem je još jedan. Je li on zapravo kazao tu činjenicu i gospodinu premijeru? Ne treba se on ispovijedati gospodinu premijeru. On ima pravo na svoju osobnost, ali neka logika funkcije i narav funkcije koju obnašaš nalaže ti zapravo neku dužnost, intimnu dužnost ili neku moralnu dužnost da kaže gospodine predsjedniče vlade, ja sam član te i te masonske lože, ja ću striktno voditi računa da to nemam baš nikakvog utjecaja na moj rad kao glavnog državnog odvjetnika, ali mislim da je moja moralna, profesionalna, ako hoćete, ljudska obaveza da vas o tome obaviješte. Da li je on obavijestio predsjednika vlade ili nije, ja to ne znam. Ako nije, onda je tu zapravo jedan problem, možda u odnosu na samu lojalnost. Mislim da je to bila jedna onako dužnost da o toj činjenici obavijesti predsjednika vlade. Gospodine Salapiću, što ćete učiniti da se ovo ne dogodi? Sutra je sjednica vlade, jel tako? Tako je. Pretpostavljam da ćete onda u proceduru pokrenuti izbor novog državnog, glavnog državnog odvjetnika. Zlata Hrvoj Šipek bi trebala sad kao VD naslijediti Dražena Jelenića na dužnosti. Što dalje?
gospođa je prva zamjenica glavnog državnog odvjetnika i po zakonu ona po sili zakona preuzima tu dužnost do izbora novog glavnog državnog odvjetnika. Kako znate da novi neće biti isto masa? Pa možda je važno se vratiti na početak ove rasprave i emisije. Prije svega mi ne možemo komentirati niti prejudicirati slučaj koji je trenutno u fazi postupanja policije državnog odvjetništva, ovo koje je na početku spomenuto, a jedan je od povoda da se i mi danas po pitanju ostavke glavnog državnog odvjetnika ovdje nađemo. Ono što je važno za Ministarstvo pravosuđa, kao što je gospodin Bošnjaković danas govorio, isto tako i predsjednik vlade gospodin Plenković, za nas je neprihvatljivo da se u okvirima očekivanja nepristranosti i neovisnosti glavnog državnog odvjetnika u njegovom postupanju dovede u bilo kakvu sumnju moguća povezanost sa bilo kakovim udrugama, lobijima i bilo čemu sličnome. Mi moramo vratiti temu na zakonitost i ustavnost, a to je da svako po svojim afinitetima može biti član bilo koje udruge u Republici Hrvatskoj koja je registrirana sukladno pozitivnim zakonskim propisima i Ustavom Republike Hrvatske. To u ovom slučaju ove udruge koje se spominju je. Dakle, mi ne možemo dovoditi u pitanje zakonitost njegovog članstva u nekoj udruzi. U zakonu to nije striktno propisano. Ono što je za Ministarstvo pravosuđa važno, radi se o vrlo osjetljivoj, vrlo odgovornoj dužnosti. Mi očekujemo maksimalnu neovisnost od njega, koji je danas dao ostavku, što treba potvrditi Hrvatski sabor, a isto tako i od budućeg kandidata ili kandidatkinje za glavnog ili glavnu državnu odvjetnicu. Mi ne možemo dobro, vi njega danas ne možete provjeriti. SOA ne može provjeriti čovjeka. Gledajte, mi ne možemo dovoditi u pitanje suradnju Ministarstva pravosuđa izabranog još uvijek trenutno pod ostavkom glavnog državnog odvjetnika, jer ona je bila korektna. Mi smo surađivali u svemu onome što je naša nadležnost i naša ovlasti. Gospodine Salapiću, hoćete li mijenjati zakon da u buduće SOA može napraviti sigurnosnu provjeru čovjeka koji dolazi na takvu odgovornu dužnost? To je već bila tema rasprave u Hrvatskom saboru. To je odluka Vlade Republike Hrvatske i političke većine u saboru. Otvorila su se nova pitanja. Kako smo danas čuli gospodina predsjednika vlade, postavlja se mogućnost da se dogodi to. Gospodine Grbin, što sad? 2018. godine kada se donosio paket mjera koje su se odnosile na državno odvjetništvo, znači zakon o državno odvjetničkom vijeću, zakon o državnom odvjetništvu i tako dalje, ukazao sam predstavnicima vladajućih, ukazao sam gospodi iz Ministarstva pravosuđa da nema sigurnosnih provjera za osobu koja postaje glavni državni odvjetnik, što je posebno sporno iz razloga što na mjesto glavnog državnog odvjetnika ne mora doći čovjek iz sustava. Dakle, osoba ne mora biti u sustavu da bi ispunila uvjete za imenovanje na poziciju glavnog državnog odvjetnika. A on, nakon što prestane biti glavni državni odvjetnik, ostaje u sustavu kao zamjenik glavnog državnog odvjetnika. A mi nemamo propisane sigurnosne provjere. Ukazao sam im tijekom rasprave na činjenicu da prilikom napredovanja isto nema sigurnosnih provjera za osobe koje su u sustavu. Neko je ušao u sustav prije 20, 25 godina kao zamjenik općinskog državnog odvjetnika. Ovaj tjedan postaje županijski državni odvjetnik. Mi ga nismo provjerili. A u svo dužno poštovanje prema bilo kome, u 20 godina, ma kakve u 20 godina, u 10 godina vaše ponašanje se može promijeniti i neko ko je bio čistko suza, čije ponašanje bilo u potpunosti usklađeno sa zakonom 2000-te, 2020. godine može biti sporan. I mislim da je tu napravljena velika greška i sada upućujem poziv i gospodinu Salapiću, a preko njega i ministru. Imamo vremena. Javni poziv će biti raspisan tek nakon što Sabor razriješi gospodina Jelenića. Imamo vremena, po hitnom postupku izmijenimo zakon o državnom odvjetništvu u ovom dijelu koji se odnosi na sigurnosnu provjeru glavnog državnog odvjetnika, kako se ne bi ponovilo ovo ili nešto puno, puno, puno gore. Jer u svo dužno poštovanje, ako ostajemo samo na činjenici da je gospodin Jelenić bio član jednog društva koje njeguje tajnost, koje ne njeguje transparentnost, koje ipak traži prisegu i lojalnost koja nije u potpunosti u skladu sa Ustavom Republike Hrvatske. A ako sve ostane na tome, to nije toliko strašno kao da sutra ili preksutra imenujemo na mjesto glavnog državnog odvjetnika osobu koja ima veze sa kriminalnim miljeom. To je najgora situacija koja bi se za takvu poziciju mogla dogoditi. Zato stvarno apeliram na vas iz vlasti da ovo korigiramo.
Možemo to napraviti već sljedećeg tjedna, možemo na istoj sjednici kada ćemo i razriješiti glavnog državnog odvjetnika i izmijeniti ovaj zakon. Za to to su pitanja koje idu šire. Mi samo moramo znati da se u konkretnom postupanju u ovom slučaju nije dogodilo ništa gdje mi možemo prstom uprijeti na gospodina glavnog državnog odvjetnika da je on bilo kakvim svojim postupanjem u ovoj istrazi učinio nešto što je protuzakonito. Dakle, mi samo se ograđujemo od toga da smatramo neprimjerenim da se on kao na tako visokoj dužnosti nađe u bilo kakvoj povezanosti eventualnoj sa ljudima koji su članovi ovih masonskih loža. A o ovom vašem prijedlogu smo mi već raspravljali i rekao sam u kontekstu događanja moguće da dođe do izmjena zakona, o tome treba odlučiti vlade i saborska većina. Gospodine Sinčiću, što vi kažete? Pa gledajte, mi u Živom zidu od samog početka našeg djelovanja tvrdimo da je u Hrvatskoj moć ne u ovim formalnim strukturama vladi, saboru i tako dalje, nego u raznim neformalnim strukturama, lobijima, ložama i tako dalje. To se potvrdilo sa Borg skupinom, to se potvrdilo sa ovim slučajem sa glavnim državnim odvjetnikom. Ono što je ovdje jako indikativno, gospodin Jelenić nije smijenjen zato što je loše radio svoj posao. A mogli bi pričati o Agrokoru i svemu ostalome. Nije smijenjen zato što je mason, nego zato što se otkrilo i kada se otkrilo, zahvaljujući Nacionalu, da je on mason. Dakle, ne vjerujem gospodinu Bošnjakoviću, ne vjerujem gospodinu Plenkoviću kad kažu nismo znali. To nije točno, ja sam uvjeren da su znali. I vjerujem da su mnogi članovi istaknutih stranaka, drugih institucija također pripadnici nekih loža, udruga, i da moć nije u institucijama, nego je često negdje sa strane pokraj. Što se tiče same pripadnosti, prema našem istraživanju, dakle pisali smo u Povjerenstvu za odlučivanje sukoba interesa, prema Zakonu o sprječavanju sukoba interesa, članak 3 stavak 2, svi državni dužnosnici, pa i gospodin glavni državni odvjetnik, dužan je u svoju imovinsku karticu, koju sam danas prvi puta dobio, prvi puta vidio, unijeti u posebnu kategoriju članstvo u drugim organizacijama i po našem pitanju izričito za masonske lože, da, povjerenstvo kaže da, ako ste član masonske lože, morate to upisati u imovinsku karticu. Gospodin glavni državni odvjetnik to, kao što vidimo, nije učinio. Brojni drugi članovi tih loža također to nisu učinili. Prođite po svim imovinskim karticama. Ja ih pozivam da postupe po naputku Povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa, da ako su članovi tih loža, udruga, čega već, da to upišu na mjesto gdje se to upisuje i da usput razmisle trebaju li oni proći putem ostavke gospodina. Vi imate saznanja o nekim takvim slučajevima, nekim konkretnim ljudima koji su članovi, a nisu upisali to? Vjerujte da imam saznanja, momentalno bih to prijavio i tražio bi da se kao i svemu ostalome otvore procesi i da se dođe do istine i da se zadovolje sve procedure. Slušamo vas, kolega Jelinić. Ja sam htio samo upozoriti na još jedan možda presudan detalj, ne samo formalno pravno, treba li provjera da se ne dogodi da netko ne uđe, a da ima neke veze sa krim miljeom. Mislim da je presudno pitanje ovdje da se na mjesto ne samo glavnog državnog odvjetnika, nego i na brojne druge funkcije u državi odaberu ljudi koji zato imaju dostatan profesionalni kapacitet. Ovdje se doista otvara ključno pitanje je li gospodin Jelenić dobro radio svoj posao u konkretnom slučaju. On je tu potkopao sebe sa nekoliko situacija. Do Nacionala su došle informacije, dakle, da je on zagovarao nasuprot uvjerenju policije koja je u konkretnom slučaju htjela procesuirati osumnjičene za udruženo zločinačko udruživanje, dakle, i privesti ih zbog mogućnosti ponavljanja djela, da je on zagovarao blaži pristup. Postoje cijel niz slučajeva, dakle, prije svega afera SMS, koja je iz potpuno zagonetnih razloga, po meni potpuno neopravdanih, rasjeckana, bačena na jednu nisku razinu općinskog državnog odvjetništva u Osijeku, što je protagonistima te monstruozne afere otvorilo jedan komotan prostor da sprečavaju dokazivanje. Cijel je niz sličnih situacija u kojim se može propitivati njegov profesionalni kapacitet. Dakle, on je išao induktivnim putem u svojoj karijeri, međutim, čini mi se da je na ovoj završnoj funkciji obukao jedne cipele koje su mu jedan broj preveće, prevelike. Dakle, on se s tim nije mogao kvalitetno nositi. To dijelom potvrđuje situacija da je on sebe uopće doveo u situaciju da njega u službenim prostorijama bilo ko snima.
to isto govori nešto o njegovom kapacitetu. Znači, to je ključni izazov. Vi morate za takvu funkciju imati kapacitiranog čovjeka. Meni se čini da Dražen Jelenić u svu dužno poštovanje na osobnoj razini prema njemu, dakle, da on to nije bio. Koji ima kapaciteta za to? To je sada drugi par rukava. A oprostite, kad je bio razgovor za kandidate za glavnog državnog odvjetnika, nije bio gospodin Jelenić sam kandidat, bilo je još kandidata i iz svega što smo čuli od ministra pravosuđa i predsjednika vlade, informacija da je on član masonske lože ili udruge nije bila poznata niti predsjedniku vlade, niti ministru pravosuđa, niti ministarstvu pravosuđa. Da se to znalo, pitanje kakva bi odluka bila. Ne prejudiciramo da je to protuzakonito, ali bilo je još kandidata. Tako da se ne stekne sada dojam da je bio samo jedan kandidat tada, pre dvije godine. Bilo je još kandidata koji su ispunjavali uvjete i imali razgovore sa predsjednikom vlade. Slušamo vas. Vidite, ovo što govori kolega Jelenić, to je jedan ozbiljan problem za glavnog državnog odvjetnika. Gospodin Niko Gabrić je meni operirao oči. Meni nije palo niti u jednom trenutku da kažem gospodine Gabriću, nećete mi sjeći oko ovdje, nego ovdje. S ovim okom ćete mi napraviti to, a ne to. Nije mi to padalo na pamet. Potpuno sam zapravo se prepustio povjerenju u stručnost, nesumnjivu stručnost tog čovjeka. Ali ne mogu se oteti dojmu kad slušam intervju gospodina Gabrića, da je on na stanoviti način, ja uvažavam njegovu vrlo jednu tešku zapravo i nezahvalnu poziciju pouzdanika koju je imao u vlastitoj priči. Ali ne mogu se oteti dojmu da je on na neki način nametao zapravo način vođenja tog prethodnog postupka sa nekim svojim idejama i promišljanjem. Tu može doći, znate, do ozbiljne kolizije. Ja se gospodinu Gabriću ne miješam u način na koji će mi operirati oči. A on i mnogi drugi zapravo, znate, uzimaju za pravo da kaže to treba ovako, a ne ovako, i to zapravo onda žele zapravo nametnuti glavnom državnom odvjetniku. To baš ne može ići. I tu se često puta zapravo mi sudaramo sa mišljenjem da li državni odvjetnik radi svoj posao kako treba ili ga ne radi kako treba. Znate, a to je sve stvar koju treba prepustiti nekim osobama koje imaju neka znanja i iskustva u tom poslu. Što se tiče cijele ove priče, ja se inače ne mogu oteti dojmu, znate, da ovdje lebdi u cijeloj ovoj priči fatum te masonerije. To je zapravo jedan problem koji bitno određuje sadržaj i narav ove naše rasprave. Ja ne znam da je gospodin Jelenić bio pripadnik neke vjerske organizacije. Da li bi to bio problem? Kao što je, čini mi se, sada problem činjenica što je on pripadnik jedne masonerije. A postoje i vjerske organizacije koje su krajnje suspektne po svom unutarnjem sadržaju. Unutar katoličke crkve, znate. Ako se smijem samo nadovezati, mogu se u potpunosti složiti. I da li ovaj upitnik kojega je spomenuo kolega Siničić se odnosi samo na tajne masonske lože ili se odnosi možda i na neke druge organizacije? Odnosi na sve udruge. Na koju organizaciju konkretno misli unutar katoličke crkve? Pa, ako smijem. Fra Josipe, na tom kontekstu se spominjao često Opus Dei. Kako on funkcionira? To je osobna prelatura ili? Tako je, to je riječ o osobnoj prelaturi Svete Stolice i mislim da se ne bi smjelo dovoditi u izjednačavati sa ovom situacijom s masonerijom. Međutim, ono što smatram potrebnim istaknuti na tragu našeg govora, da se ne reducira naš govor samo na masoneriju, nego doista se proširi, jer zakonski nije regulirano pitanje i određenih drugih pokreta s kojima su zapadne zemlje imale već problema. A mi zakonski nismo regulirali njegovu poziciju. Pa više primjera. Ali ono što bi želio istaknuti iz svega ovoga što se sad događa, posebno sa istupom i gospodina Hanžekovića i sada Gavrića, ja vidim u tome nešto jako pozitivno. A to je da konačno masonerija iz onoga tabua izlazi u javnost. I mislim da je to nešto što nam je danas potrebno, da se razbiju ti mitovi, jer govori se da su tajno društvo, ma po čemu su oni tajno? O njima je sve poznato. Oni su javno registrirani. Tajnost je samo članstvo i tajnost je sadržaj kojega oni zapravo zadržavaju za sebe. Mi smo prije dvije godine održali simpozij upravo posvećen masoneriji i Vojska bezgrešne u želji da otvorimo vrata dijalogu.
Ova knjiga je danas izašla, tako? Upravo danas je izašla, neobična koincidencija, upravo danas je izašla, jutros je došla. Dakle, željeli smo i pozvali smo masone da se odazovu i iz tog razloga nešto će oni sada nakon toga susreta postati kršćani, niti ćemo mi postati masoni, nego da demistificiramo to društvo, da oni sami sebe predstave i kažu evo to smo mi. Mi u to vjerujemo, jer je nama problem, mi govorimo o njihovim inicijacijama. Koje obveze proizlaze iz tih inicijacija? Zašto ne dopustiti javnosti vidjeti taj obred? Staviti tekstove? Tim prije za nas katolike koji želimo uspostaviti dijalog i koji smo pokušavali već više puta, upravo je bila želja da bismo mogli odgovoriti može li katolik biti mason, potrebno je znati što masoni uistinu vjeruju, što oni s tim obredima, na što se obvezuju. Međutim, ona prva tri stupnja obreda koji su nam bila dostupna, bila su dostatna da uočimo da je nespojivo, nekompatibilno s katoličkim vjerovanjem. Katolik ne može pristupiti svetoj pričesti ako je član neke masonske organizacije. Dakle, kanon u novi crkveni zakon određuje da za društva koja rovare protiv crkve, ne spominje se ovaj puta izričito masonerija, ali je uključena među ta društva koja rovare protiv katoličke crkve, da trebaju biti kažnjeni primjerenom kaznom. Dakle, a ta primjerena kazna može biti ako su ustrajni, uskraćivanje pričesti, odrješenja u ispovjedi. Dakle, traži se jednom riječu istupanje iz masonerije. Što je družba braća Hrvatskog zmaja? Ne bih miješao sa masonerijom. Prednost je prije svega njihova otvorenost. Javnosti je sve poznato, njihovi obredi, njihov nauk. I s druge strane, to je više jedno društvo kulturno orijentirano, patriotski i u tom smislu s masonerijom svakako ne bi miješao. Nema veze. Slušamo reakciju. Samo moram na kratko vratiti na ovo što je rekao gospodin Žganjer. Upravo to je stvar. Nije problem i ne smije se dopustiti da se ova rasprava svede na masoneriju. Ja sam se trudio uopće ne govoriti o tome. I društva kao što je Opus Dei traže od njihovih članova da imaju lojalnost koja je podijeljena. Ako takvo društvo traži da lojalnost bude prema društvu, prema organizaciji, onda osoba koja je član tog društva biva dovedena u jako težak položaj ako istovremeno želi obnašati nekakvu javnu dužnost. Ordo Iuris ili takve organizacije. Dakle, ako govorimo o pripadnosti organizacijama koje nisu tajne po prirodi stvari, jer sve te organizacije su upisane ili u registar udruga ili tako dalje, ali njeguju tajnost svog rada, nisu transparentne. One nisu kompatibilne sa modernom demokratskom državom, modernim demokratskim društvom i obnašanjem visokih javnih funkcija. Da se vratim samo sekundu na ovo što je rekao gospodin Sinčić, da, upravo je. U imovinskim karticama treba se unositi i članstvo u udrugama. I to stoji. Slušamo, gospodin I to nije samo za ovu, nego za bilo koju drugu udrugu. Ja bih se vratio na sigurnost Hrvatske i na ustroj institucije, odnosno na njihovu urušenost. Čitajući imovinsku karticu gospodina Jelenića, nisam mogao ne vidjeti jednu nevjerojatnu činjenicu. Međutim, prije nego to kažem, kronologija. 2018. godina, ožujak, pristupa udruzi. Nakon toga, četvrti mjesec je imenovan za glavnog državnog odvjetnika i peti mjesec izlaze prva pisma iz afere Borg. U isto vrijeme, gospodin Dražen Jelenić je vlasnik 6,74% društva Interkapital. Što se dešava? Mi iz Živog zida prijavljujemo gospodina Tončija Korunića, Matka Maravića i tako dalje iz Interkapitala za Borg, za zlouporabe povlaštenih informacija i tako dalje. Plenković u isto vrijeme dovodi suvlasnika te firme da se kao obračuna s istim tim Borgom. Znači, što smo mi iz Živog zida napravili? Ne znajući, prijavili smo Jelenićevu vlastitu firmu za kriminal samom Jeleniću. I naravno, što se dogodilo? Odbačaj kaznene prijave. Prema tome, gospodin Dražen Jelenić je doveden na to mjesto od strane korumpirane saborske većine, žetončića svega toga, da ne napravi ništa po pitanju Borga. Pita je Boga po kojim drugim kaznenim predmetima i tu se vidi sva ta urušenost sustava. Vidi se taj temeljni sukob interesa. Ovu imovinsku karticu, pripadnici HDZ-a, SDP-a,
mogu gledati godinama i ne mogu vjerovati da nitko to do sada nije iznio. Ja sam ju dobio danas i šokirao sam se kad sam po OIB-u povezao da su zapravo gospodin Jelenić, glavni državni odvjetnik, i gospodin Korunić iz Borg skupine, koji je u vladi radio zakone, paralelne strukture moći, što već, su vrtaci poslovni. To je skandalozno za ovu zemlju. Želite reagirati, gospodine Salapiću? Pa u svakom slučaju, ja mislim da jedna politička promidžba stranke kao što je Živi zid i gospodina Sinčića, koji je bio s nama kolega dugo godina u Saboru, ne bi smjelo iznositi tako paušalne političke procjene ili bi mogu reći provale, razumijete? Vi cijelo vrijeme vam je ustima gospodin Plenković, predsjednik vlade. Mi sada pričamo o situaciji kada smo mi kao ministarstvo pravosuđa i predsjednik vlade kao premijer postupio potpuno primjereno situaciju koja se našla, da ponovim, ne protuzakonito, nego štiteći neovisnost pravosudnog sustava u cjelini. Zato je došlo do ostavke gospodina Jelenića njegovom voljom ili našeg razrješenja koje bi bilo sutra na vladi. Ali vi cijelo vrijeme vraćate to kolo, upirete prste na ljude koje uopće ne poznajete, stvarate političke konstrukcije koje bi trebali dovesti javnost u potpunu zabludu onome što vi kao politička stranka vrijedite i težite. Ja smatram da vas dugo poznam i da bi neke poruke koje dajete javnosti trebale imati svoju dubinu i težinu. A svjedok sam tome, a javnost, da je puno toga promašeno jer bi vi imali 20 zastupnika, a ne jedva 2. Na Facebook stranici HRT Otvoreno postavili smo pitanje, smiju li pripadnici tajnih organizacija biti dio državnog represivnog aparata? Kaže Stjepan Anočić, ne, osobe koje u Republici Hrvatskoj obnašaju visoke funkcije u trodiobi vlasti nikako ne smiju biti masoni ili članovi tajnih društava. Ustroj masonerije je takav da se moraju međusobno pomagati i nipošto ne smiju nauditi bratu masonu. Goran Aleksić, radi se o očiglednim lobističkim organizacijama koje pod krinkom borbe za ljudska prava imaju interes sudjelovati u raspodjeli utjecaja i moći. Gdje završava legitimni interes udruživanja građana, a gdje započinje mutni lobistički interes udruženih pojedinaca? To je pravo pitanje. Pretpostavljam Goran Aleksić, koji inače često komentira, vaš kolega saborski zastupnik. Dražen Kristić, dajte molim vas, kakvi masoni? To je skup odrasle djece koja si umišlja da je bitan faktor neke države, organizacije, društva. Prava ugroza za našu državu su egoistični, korumpirani političari. Danica Macanga ili Makanga. Ako nije bio aktivni član, onda nema dijela koja ga kompromitiraju. Zašto otpustiti glavnog državnog odvjetnika koji je upoznat sa svim tekućim procesima? Ako bude imenovan novi, treba će sljedeće 4 godine da se upozna s tekućim predmetima. Vjerojatno je to mnogima u interesu jer će biti još više zastara sudskih procesa. Mladen Ruta, postavlja se pitanje kakvu sigurnosnu provjeru prolaze dužnosnici u našoj zemlji, Republici Hrvatskoj, odnosno rade li nam dobro i kvalitetno obavještajne agencije? Izgleda da oboje pada na ispitu. Zoran Vitić, zna li netko tko su masoni i zašto ne valjaju? Ako rade protiv interesa države, zašto država ne zabrani njihovo djelovanje? Ovo sliči lovu na vještice. Krive su, ali ne znamo zašto. Evo, to su neke od komentara. Htjeli ste reagirati, fra Josipe? Jesam na pitanje Opus Dei. Mislim da smo u medijima previše pod kritički zauzeli stav pod utjecan Dan Browna i njegovih romana Da Vinčev kod i ostali, koji su zapravo ocrnili za taj Opus Dei, i na temelju toga se steče jedna kriva slika o cijelom tom pokretu. Za razliku od masona, Opus Dei je otvorena crkvena udruga, dakle prelatura u koju može stupiti bilo tko. Dok recimo u masoneriju ja ne mogu stupiti kao što mogu Opus Dei, ja moram imati 2 člana koja će me preporučiti. Bez te preporuke ja ne mogu ući. I ono što bih ja osobno prigovorio kad sam razgovarao s nekim članovima, oni uvijek govore kako je svaki mason zapravo neobrađeni kamen koji ulazi i koji treba kroz dugi rad u masoneriji, stupnjeve napretka, kroz inicijacije zapravo usavršiti samoga sebe. Međutim, mi znamo da u masoneriju ulaze elitni ljudi, dakle krema koja je već itekako formirana i oblikovana, dok u crkvu po sakramentu krštenja ulaze prilično sirovi neobrađeni materijali koji se tek ulaskom počinju obrađivati. I u tom smislu vidim jednu bitnu razliku. Ali, Josipe, mogu vas nešto pitati? Slobodno. Pa koliko sam ja upoznat, tvrdim da sam upoznat poput vas, Opus Dei u svojoj naravi pretendira, znate, da ima stanoviti utjecaj u vitalnim dijelovima sustava. To, ali, to može... Znate, numerari i supernumerari i tako dalje, to isto tako nisu beznačajni ljudi. Nama, ako znate, Postoje, složimo se oko toga, ili se ne moramo složiti, ili me osporite, postoje suspektne vjerske organizacije. Spomenut ću Hristove legionare, na primjer, jel?
O tome zapravo mediji bruje već godinama i tako dalje. Kratka reakcija, onda idemo i do ostalog. Možemo se kritički osvrnuti, ima nekih primjedbi koje bi mogli podijeliti da ima vremena. Međutim, samo želim istaknuti da unutar tih organizacija kao takvih nema tajnosti i s druge strane, ta organizacija kao takva ne koči pojedinca u bilo kojoj službi koju će preuzeti, ne ometa ga da bude objektivan. Slušam. Htio sam samo uzeti na svojevrsni način obranu dio onoga što je iznio gospodin Sinčić. Ono što sam ja čuo, što je on tu rekao, ako je to točno, to je teški, eklatantni sukob interesa Dražena Jelenića u pitanju interkapitala. Tu nema mjesta nikakvog politizacije i bilo čemu. Dakle, teški sukob interesa, a inače nota bene bilo je preko nekoliko kaznenih prijava koje su brzinom svjetlosti odbačene od strane ovog DORH-a kad je to odgovarao vladajućoj većini. To moramo stati jer je vrijeme isteklo. Hvala vam svima na gostovanju. Kako stvari stoje, o ovoj temi će se još govoriti, osobito sad kad kreće izbor novog državnog odvjetnika, a i to će potrajati kako stvari stoje. Hvala vam lijepa na pozornosti, poštovani gledatelji, ostanite uz Hrvatsku televiziju, uskoro će treći dnevnik. Laka vam.